Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite www.svjetljepote.hr. Već i leptiri znaju da je Julija pravi stručnjak za noge. Nas zanima što je to nail art. Nail art je umjetnost oslikavanja nokta. Koliko su bitni nokti i njega nokti? Nokti su odraz svačije osobnosti i na noktima se prije svega vidi zdravlje čovjeka i ruke su vrlo bitne. Kakve su ruke od naše Minke? Treba se malo popraviti ta kožica, napraviti oblik noktiju, znači napravit ćemo jednu njegu. Evo, ja vas ostavljam da uživate, a ja ću doći nakon određenog vremena i vidjeti koje su promjene. Može? Vidimo se. Bok. Vidimo se, bok. Evo ga Nika i noktići su gotovi. Julija, šta si radila? Niki smo napravili manikuru, to jest njegu noktiju. Stavili smo joj lak nježne boje, prirodne. Koliko često bi trebalo ići na manikuru? Pa pošto nam današnje vrijeme dozvoljava da to vrlo malo činimo, jednom mjesečno bi bilo dovoljno. U principu bi se to trebalo raditi 2 puta mjesečno. 2 puta mjesečno? Tako je. I koliko košta, na primjer, jedan nail art? Jedan nail art je 10 kuna. Dakle, po noktu. Julija, hvala lijepo. Hvala tebi, Nakon Borise. ovih krasnih noktiju, nakon njege noktiju, mi odlazimo na frizuru.